Veliki pozdrav svima sa Gala Skripto kanala ljudi, u današnjem videu pogledat ćemo najveće, najčitanije vijesti koje su se desile u 2022. Obzirom da je ta godina sada iza nas, pa prije svega želim svima sretnu novu 2023. godinu. Želim svima da bude cijenovno definitivno bolja od 2022. obzirom da je ona definitivno bila daleko od toga. No međutim, obzirom da je dalje nemamo Helving, ne očekujem previše od 2023. Da, očekujem da će biti definitivno bolja od 2022. Nećemo pasti 75%, što više mislim da ćemo imati neki rast u odnosu na uh, sada cijenu koju, na kojoj se trenutno nalazimo od nekakvih 16.500-17.000 dolara, no međutim nemojte očekivati uh, nove all time high cijene i slične stvari, obzirom da kao što sam rekao i dalje nismo imali Helling. A što se tiče 2022. sada možemo pogledati najčitanije vijesti u toj godini. Pa za početak imamo cryptocurrency Luna crashes to zero as USD falls further from dollar peg. E, svi se sjećamo ovoga, desilo se unutar svega nekoliko dana ekosistem koji je bio vrijedan preko 40 milijardi dolara. Dakle, USD je bio vrijedan nekakvih 20 milijardi, Tera je bila vrijedna nekakvih 20 milijardi e, i kao što se sjećamo unutar svega par dana svih tih 40 milijardi bilo je izbrisano, sa time je otišlo još puno puno vrijednosti iz ostatka kripto svijeta obzirom da je uzrokovalo uh, pad cijene i bitcoina i Ethereum-a i puno drugog kriptovaluta jer su ljudi paničarili što je razumljivo jel uh, naravno neki ljudi su shvatili prije nego što se sve desilo da je to ponzi šema uh, dakle da se UST zapravo financira i da je pokriven sa lunom i ako UST postane veći od lune onda jednostavno jer je luna pala u cijeni nema više pokrića za UST i nema više dovoljno novca za svi za iz -a -a. Ja sam na ja sam video objavio možda dva dana prije nego što se sve desilo. Zapravo poprilično kasno usporedbi sa koliko su neki drugi ljudi shvatili što se dešava prije. No međutim, morate biti oprezni sa ovakvim stvarima. Ako vam neko nudi yield do 20% na UST, dakle na dolar, i pritom ima trenutno zaključeno 20 milijardi u svom sustavu, vjerujte mi to neće još dugo trajati jer, e, dakle, ne može on dobivati konstantno yield od 20%, poprilično je nemoguće i to smo mogli vidjeti ovdje. Uh, dalje imamo historic day for, for crypto as Ethereum merge to proof of stake occurs. Dakle, ovo sam već isto tako spominjao u svojim videima, Ethereum koji je dva tjedna nakon što je nastao Ethereum, bilo predviđeno da se prođe na proof of stake sa proof of work -a. napokon je prošao na proof of stake. Uh, imamo neke probleme vezane s tim, dakle, imamo cenzurirane blokove, druge stvari, no, međutim, Ethereum i dalje funkcionira onako kako bi trebao funkcionirati. Imamo 99,95% manju uh, potrošnju električne energije, ko, ško, što pokazuje koliko je zapravo više efikasno sustav od proof of worka što naravno nekad ne mora biti uh, dobra stvar, Da definitivno želite da bitcoin blokovi recimo ne budu nikada cenzurirani, makar Ethereum kaže da će oni i to popraviti ja u biti uopće ne sumnjam u to no međutim trenutno uh, Ethereum definitivno nije najbolje, u najboljoj situaciji u kojoj je bio, ali uh, dobili smo taj merge na proof of stake i za institucionalne ulagače to definitivno jako bitno iz razloga što sad oni mogu gurati tu svu uh, zelenu propagandu ili kako god to već želite zvati, jer naravno prva stvar koja se kod njih spominje kada se spominje Bitcoin je velika potrošnja energije. U prošlom videu smo diskutirali, odnosno ja sam diskutirao, e, zašto to uopće u biti nije problem i zašto Bitcoin stabilizira električnu mrežu, a ne e, destabilizira kako oni to svi tvrde. Uglavnom, Imali smo taj merge na Proof of Stake, prošao je uspješno, dakle nismo vidjeli nikakve e, probleme u tom trenutku kada su kada su zapravo napravili merge, dakle sve je prošlo, korisnici nisu uopće u biti ništa primijetili, samo je nastavilo dalje funkcionirati. Dakle, u ovoj godini očekujemo prije svega da se omogući anstekanje validatorima, obzirom da to trenutno nije omogućeno i to je poprilično veliki problem. Onda imamo top 10 biggest crypto failures of 2022, ovdje se uh, prije svega podrazumijevaju najveći bankroti kao što su u među ostalom Terra Luna, FTX Celsius, kojeg ćemo se malo kasnije dotaći, hodl uh, HODLNAUT i brojne, brojne druge tri Eros Capital koji je bio povezan sa LUNOM no međutim ono što je zanimljivo ovdje je da su svi ti bankroti osim tere LUNE zapravo centralizirani servisi koji su nudili nekakav YIELD i opet onda kada pogledamo LUNU ona je bila decentralizirani pod navodnicima servis koji je nu nudio YIELD no međutim koliko je on zapravo bio decentraliziran vam govori činjenica da je svega bilo od nekakvih 100 validatora koji su validirali dirali apsolutno sve blokove, što je definitivno daleko od onoga što želite. Znači, Ethereum ima preko 100.000 validatora trenutno, tako da mislim da vam to govori e, dosta o tome koliko je Terra Luna bila decentralizirana, odnosno uopće nije bila decentralizirana, a po meni je puno opasnije kad imate centralizirani servis koji tvrdi da je decentraliziran u odnosu na kada imate centralizirani servis koji jednostavno kaže mi smo centralizirani, jer onda znate, ok, ako stavim novac na centralizirani servis postoje ti, ti ti rizici. No, među Međutim, ako imate pod navodnicima decentralizirani sistem, vi mislite da ste u potpunosti sigurni, no međutim daleko od toga da ste sigurni, obzirom da je taj sistem centraliziran kao što je bilo kod lune e, možemo se još što, što se tiče bankrota dotaknuti e, Celsiusa koji je definitivno jedna od najvećih tra tragedija koja se desila no međutim nije se moglo to dugo održavati jednostavno s takvim brojkama i to je ja mislim bilo za očekivati takav bankrot e, ljudi su puno prije nego što se sam bankrot shvatili da će se bankrot desiti ono što je zanimljivo je da od svih kredita i loanova, dakle svega što su oni imali, zaduživanja, prvo su krenuli otplaćivati one na DeFi platformama, odnosno na de de decentraliziranim financijama. Iz kojeg razloga? Pa iz razloga što ne možete nazvati CEO-a e, ili bilo koje druge pl platforme i reći je čuj, a, mi smo sad u nekoj krizi, da malo nam nemoj nam naplaćivati kamatu i takve gluposti. A, dakle, to se može u tradicionalnom svijetu financija i naravno to ne možete vi kao građanin koji se zadužio da kupite kuću, to mogu velike financijske institucije koje rade e, puno glupih stvari kako bi kupile svoje investicije. No, međutim, u kripto je to poprilično nemoguće, odnosno ne da je poprilično nemoguće, nego je u DeFi-u u potpunosti nemoguće jer nema nikoga koga bi se moglo nazvati. Tako da smo tu vidjeli da DeFi funkcionira apsolutno perfektno kako bi trebao funkcionirati i to nam je bilo biti vrlo drago u cijeloj toj priči. Jedna stvar 4,7 milijardi dolara ukupno su korisnici izgubili i dalje čekaju da se taj novac njima vrati. Hoće li se ikada vratiti? Ne u punom kapacitetu, dakle neće se vratiti svih 4,7 milijardi dolara, no međutim dio će se definitivno vratiti, to je po meni bez sumnje jer ipak su završili na sudu SAD-u, nešto se mora vratiti, nešto se mora desiti. I on onda imamo FTX, stvar koja se najviše, dakle, odnosno koja se ne, nedavno desila u biti. Nevjerojatno što su oni radili. Dakle, oni su bili pod navodnicima vrlo regulirana mjenjačnica. Imali su sve dozvole u SAD-u koje su trebali imati blisko povezane s regulatorima. Dakle, mislili smo da će FTX zajedno s regulatorima e, u biti, da će FTX biti taj koji će predvoditi regulaciju u SAD-u, no međutim apsolutno se nije to desilo jer su oni radili toliko kriminalna djela da to nije moguće. I na kraju su završili sa rupom od 8 milijardi dolara. N jednostavno ja sam bio iskreno iznenađen da se tako nešto uopće moglo desiti. Nisam, ono, do zadnjeg dana kada se zapravo desilo, nisam očekivao da se može desiti. No, međutim, onda mi je sve bilo jasno kad se desilo i ono, i dalje mi je u biti zapravo nevjerojatno da se desilo. Za sve one koji kažu da Bitcoin nema nikakav use case i takve stvari, ove godine se pokazalo da ima. E, dakle, imamo Otavu, dakle, to je bilo u Kanadi, imamo Ukrajinu, a i imamo i druge zemlje. E, u Kanadi je najviše bio onaj e, protest vozača kamiona kojima su zamrznuli bankovne račune, što je apsolutno nevjerojatno da u tako demokratskoj državi vlada može reći zamrznite bankovne račune njima i bankovni računi su zamrznuti i ne znam što bi ti sad ljudi trebali napraviti, dakle s, e, s čim bi on trebao kupiti kruh za sutra. Ok, on protestira, imate konflikt između vas dvojice, dakle vi ko vlada i on ko pojedinac, ne slažete se oko nečeg i krajni cilj je da dođete do nekog sporazuma, no međutim vi ne možete njemu u međuvremenu onemogućiti da si on kupuje vodu i hranu. A ako ste mu zamrznuli bankovni račun, on si doslovno ne može kupovati vodu i hranu. Možda čovjek nema keša, nego je sve na bankovnom računu jer je vjerovao svoje vladi. Očigledno ne treba vjerovati svoje vladi, no međutim tu se pokazalo da je dakle, Bitcoin spasio neke od tih pojedinaca koji su protestirali i imali su Bitcoin. U Ukrajini se. Da je tu sve jasno da koja je ukrajinska banka na istoku koja je bila stacionirana, trenutno radi apsolutno ni jedna. No međutim, definitivno radi Bitcoin i uvijek će raditi. Tako da i ukrajinski građani su definitivno mogli koristiti Bitcoin. Bila je neka priča. Ljudi koji su uspjeli sa Bitcoinom kupiti auto iz Ukrajine, da mogu dakle pobjeći iz Ukrajine. Kupovali su hranu uglavnom poprilično je bio koristan. Imali smo donacije za Ukrajinu tako da sad oko koliko se slažem previše s tim baš i ne, ali dobro u redu. Definitivno smo vidjeli da postoje područja na kojima se. Bitcoin i kriptovalute mogu primjenjivati u uh, tradicionalnom svijetu i da su definitivno potrebni sa ovim slučajem u Kanadi. Bitcoin je upravo priča protiv toga, dakle protiv zamrzivanja računa jer vam niko ne može zamrznuti Bitcoin wallet, odnosno račun pod navodnicima. Onda smo imali jednu vrlo, vrlo po meni tužnu priču, dakle uhićenje je Tornado Cash developer. Što je čovjek napravio? Napravio je mikser sredstva, dakle vi ubacite svoja sredstva i onda izbacite iz tog programa svoja sredstva i niko ne zna čija su to sredstva, dakle s obzirom da miješa sredstva svih korisnika sve ukupno. No međutim problem je bio u tome što je Tornado Cash uglavnom bio korišten za nelegalne stvari i po to podrazumijevam da su hakeri vrlo često kada su ukrali Ethereum, s obzirom da se zna na koji su adresi ti Ethereumi, ako bi oni to recimo poslali na Binance da mogu iskeširati u sredstva koja mogu koristiti u stvarnom životu, Binance bi zamrznuo ta sredstva i vratio kome treba vratiti. No međutim ako su bacili u Tornado Cash, izmiksalo se sa sredstvima drugih korisnika, povukli su taj novac nazad i više nitko nije znao gdje je taj novac. Dakle, da, korišten je u nelegalne svrhe, no međutim bilo je puno ljudi koji su koristili u legalne svrhe jer su samo htjeli da njihov novac bude anonim. Vlasti su uhitile developera koji je napravio tu uh, dakle, koji je nap napravio taj website, tu DeFi aplikaciju u biti, jel? Gdje je ovdje problem? Dakle, to je slična stvar kao da se sada od jedan put na Amazonu pojave ljudi koji prodaju drogu i zato što ljudi na Amazonu prodaju drogu, se uhiti Jeff Bezosa, odnosno CEO Amazona, jer je on napravio Amazon na kojem se prodaje droga. Dakle, on nije prodavao drogu, nije namjeravao da se na njegovom websiteu prodaje droga, nego su ljudi krenuli prodavati drogu na njegovom websiteu i sada idemo uhititi njega, dakle, ne ljude koji su prodavali drogu. To nema apsolutno nikakve logike. Zašto ima još manje logike? On sa, na Amazonu može do neke mjere regulirati što se stavlja na njegov website, na njegovu stranicu na Amazon, jer je centralizirani servis. Ovdje je to u potpunosti decentraliziran servis na kojem on apsolutno nije imao nikakve veze s tim koji korisnici koriste aplikaciju i tako dalje. Znači on nije mogao reći, e slušaj ti imaš 600 milijuna koje je ukradeno, ti ne možeš, ali on može. Znači on to ne može napraviti. Koristi svako ko želi koristiti, to je najjednostavniji način da vam objasniti. Dakle, osoba koja je napravila takav servis koji je zapravo bio poprilično koristan za e, privatnost na Ethereumu ili ne znam koje su još mreže bile u pitanju, sada se stoji i odnosno leži, sjedi kako god hoćete u zatvoru, dok recimo FTX koji je napravio doslovno ponzi šemu, odnosno ne FTX nego SBF, je na slobodi jer on je imao 250 milijuna da otplati svoj e, izlaz iz zatvora, tako da to, to je poprilično tužno priča, moram priznati. I na kraju ne toliko povezano sa kriptom, ali može biti povezano sa kriptom. Elon Musk kupio je Twitter sa 44 milijarde dolara. Zašto kažem da može biti povezano s kriptom? Pa mislim zato što je Dogecoin odmah imao ogroman rast nakon toga. Ljudi su krenuli. Dakle, on je rekao da će implementirati Dogecoin u Twitter. Ja mislim da definitivno hoće implementirati i Bitcoin Lightning Network i recimo Dogecoin jer njemu je osobno uh, iz nekog razloga drag. Ne znam previše zašto. Pa mislim da će biti kripto integrirati u Twitter, no međutim treće vremena da se to sve pravi. Ja osobno, pa jesam li vidio neko poboljšanje na Twitteru od kada je on preuzeo Twitter. Da imaju neke stvari koje su, dakle, statistika za tweetove koja je definitivno lijepa za vidjeti. Neke ljude koji su bili banani, dakle, recimo Jordan Peterson, koji po mom mišljenju definitivno nije trebao za ništa što govori biti banan, jer je osoba samo kontraverzna i to je više manje to. E, bio je banan, sada nije više banan. Donald Trump, sad to možete gledati kako želite, je to pozitivno ili negativno. No, međutim, a, da je pod navodnicima, sada Twitter uh, aplikacija na kojoj svatko može govoriti šta god želi. Da, tako da koliko je to pozitivno, opet kažem nije možda najbolje, ali svatko može govoriti šta god želi. Uglavnom ljudi, to bi bilo to od ovog videa, ako sam zaboravio neku od vijesti koju ste vi definitivno smatrali vrlo bitnom za 2022, obavezno mi napišite dole u komentarima, ostavite like i subscribejte se na kanal, ako vam se svidio, podijelite sa prijateljima koje bi možda zainteresirala tema. Još jedan put želim vam svima sretnu 2023. odnu cijenovno bolju u kripto tržištu nego što je bila 2022. A mi se vidimo u nekom od e, sljedećih videa da tada veliki pozdrav.